žaljenje da sam noćas prihvatio vijest o iznenadnoj i preranoj smrti zagrebačkog gradonačelnika gospodina Milana Bandića. Koristim priliku kako bih uputio iskrenu sućut prvenstveno obitelji Bandić, a također i svim prijateljima i suradnicima. Kao što znate, kao predsjednik Gradske skupštine grada Zagreba, surađivao sam sa gradonačelnikom. Mogu reći da je ta suradnja bila jako dobra i ponovno naglašavam kako mi je iznimno žao da je ona ovako naglo, naprasno i neplanirano prekinuta. Sada je tako, vjerujem da će